U vrijeme sve rjeđih premijera na kazališnim daskama u Hrvatskoj svaki je novi naslov dobrodošao. Ako još uspije oduševiti publiku, onda je posve opravdan status prve ovosezonske premijere Riječkog Hrvatskog narodnog kazališta. A baš sve to uspjelo je baletu Mediteranska trilogija, koji je na scenu donio glazbu velikih skladatelja Stravinskog, Debussyja i Ravela, te raznovrsne plesove, pokrete i ritmove. Mediteransku trilogiju čine 3 baleta. Pulcinella u koreografiji poznatog napuljskog koreografa Giovannija Di Palme, poslijepodne jednog fauna u koreografiji naše vrsne Maše Kolar i španjolska rapsodija u koreografiji Portugalca sa švicarskom adresom Filipa Portugala. Partiture velikih skladatelja Stravinskog, Debussyja i Ravela prevedene su u kompozicije i ritmove raznovrsnih pokreta i plesa, 3 skladatelja, 3 koreografa. Trebalo mi je vremena da uđem u srž, ali čim sam došao i počeo istraživati glazbu i pokrete, sve je postalo dražesno. Složilo se i dobilo smisao. Pulcinella Igora Stravinskog je uklopljena u ovu trilogiju i jedino nju je do sada vidjela riječka publika, kada je gotovo identična, izvedena 2019. godine. No koreograf Giovanni Di Palma ju je sada osvježio novim plesačima. Svaki nastup je zaseban, a posebnost ovog dijela mediteranske rapsodije je što stalno na pozornicu stižu novi rekviziti, što daje dodatnu težinu izvedbi, no ta težina je ujedno izazov i dobro povezuje ljude. U preludiju za poslijepodne jednog fauna priča je građena na raskošnom plesnom talentu solista riječkog baleta. Jako sam zadovoljna, pripremali smo je dosta kratko, ali mislim da smo uspjeli odraditi zadatak. I sad još imamo nekoliko izvedba gdje ćemo isklesati zanat i slijedi turneja u Njemačku. Naime, zbog te turneje premijera je pomaknuta za tjedan dana ranije. Nakon turneje slijedi novi projekt Romeo i Julija, u kojem će surađivati sa simfonijskim orkestrom i maestrom Valentinom Egelom, a premijera će biti krajem travnja.